Hvala lijepo, još jednom lijep pozdrav. Tiskovnu smo sazvali naravno u povodu 2 godine od potresa u gradu Zagrebu. Naravno, uz tu temu vežemo i potres koji se dogodio na Banovini. Ono što smatramo bitnim reći i naglasiti, nešto što nismo vjerovali da će biti moguće prije 2 godine, a to je jedna činjenica da je, dakle, okruglo nula, dakle, pokazujem nula doslovno kuća izgrađeno, odnosno ljudi vraćeno u svoje domove kada je riječ o razaranju, odnosno apsolutnoj destrukciji samih kuća. Ne govorim tu o situacijama kada je trebalo okrečiti zidove, ali kad govorimo o konstrukcijskoj obnovi, ponavljam, nula kuća je obnovljeno. Ono što treba naglasiti, što moram naglasiti, da je obnova cijelo vrijeme prespora, da u jednom segmentu zapravo nije ni pokrenuta, ne postoji, i treće, da je jako nepravedna. Obnova ne postoji, dakle, u dijelu obnove, konstrukcijske obnove kuća, koja je najhitnija, najpotrebnija i što se naravno moralo dogoditi. Ona je vrlo nepravedna u dijelu koji se najbolje ogledava u činjenici da čak u nekakvoj minimalnoj obnovi po pitanju državnih i javnih ustanova možemo govoriti, nažalost, po pitanju kuća koje su u fizičkom vlasništvu, dakle ono što je najpotrebnije, što predstavlja dom, tu, nažalost, moramo utvrditi da je riječ o jednom vrlo nepoštenom modelu. I naravno, treći moment je tromost, kako sam rekao, tromost je sve prisutna i mislim da o tome najbolje svjedoči jedan nevjerojatan podatak da se mi, evo, u medijima hvalimo, zamislite, molim vas, hvalimo sa činjenicom da je objekt na uglu Petrinske i Đorđićeve nakon 2 godine srušen. Dakle, da nije nevjerojatno i tragično, bilo bi smiješno. Naravno, da javnost bodu u oči, uopće ne mislim tu poentirati niti ulaziti u meritum stvari, ali da onda s druge strane, kad imate slučaj gospodine Frka Petešića i podruma od 417.000 kuna, s druge strane, a činjenicu da ljudi i dalje žive u hostelu Areni, da žive u kontejnerima, da žive kod rodbine, je naprosto jedna situacija koja je vrlo ne fair, nekorektna, nedozvoljiva, nedopustiva i mislim da to građani grada Zagreba nisu zaslužili. Što reći o Banovini, gdje govorimo otprilike godinu i po neučinkovitosti, nečinjenja? Dakle, sam sam bio prognanik, 9 godina, nažalost, prognaničkog staža. Ti ljudi su bili prognanici zbog Domovinskog rata. Vraćali su se u vrlo malim brojevima kući jer su se snašli u međuvremenu u ostalom dijelu Republike Hrvatske. Vraćali su se s velikim nadama da će tamo zateći obnovljeno gospodarstvo, uvjete življenja kakve su imali do Domovinskog rata. Razočarali su se, vjerojatno, kao što smo se i svi mi koji smo bili prognanici, razočarali svojim povratkom, ali ipak pokušali uspostaviti svoje živote na jedan normalan način. Nakon toga im se dogodi drugi potres, dakle ponovno u 30 godina ostanu po drugi put bez svoga doma, godinu i pol ne reagirati i ljudima ne omogućiti da žive u svojoj kući je nevjerojatan grijeh propusta, nevjerojatna inertnost, nevjerojatna nebriga. Ti ljudi to nisu zaslužili i u aspektu ovog demografskog sloma koji se, nažalost, koji obuhvaća cijelu državu, ali osobito Slavoniju, Banovinu, Dalmatinsku Zagoru, Liku, kako će se ti ljudi vratiti i kakva će biti slika Banovine uslijed ovakve neučinkovitosti. Dakle, apsolutno se nije smjelo dozvoliti i nedopustivo je da kuće nisu obnovljene i da ljudi nisu stekli još bolje uvjete za život u tim krajevima odakle život lagano curi. Toliko od mene.